Budovanje iskustva spoznaje, jesu li to samo želje? Ne. To je sve ono što Europska unija pruža svim učenicima. Ne vjerujete? Pogledajte sami. U sklopu projekta Hero bio sam u Finskoj i sudjelovao u izradi slikovnice koja predstavlja europske heroje. Sudjelovanjem u projektu Become bio sam u Italiji i naučio puno novih stvari o pčelama. Imali smo priliku stručne vježbe baviti u Dublinu, te smo stekli neopisiva iskustva. Preporučila bih svima da iskoriste takvu priliku, steknu nova znanja i nauče neke nove vještine. Erasmus projekt omogućava mi pružanje priliku crtanja, programiranja i modiranja pomoću 3D printera. Pridružite nam se i vi.